Na proslavi Dana vrtića Svetoga Franje, u igrokazu o njegovom životu, Leo je dobio ulogu zaštitnika ovog vrtića, koji bi mnogima trebao biti uzor. Zato što je bio dobar, nije ćeo bijeti. Ja sam veoma zahvalna za Svetom Franju, dragom Bogu, jer evo cijelo vrijeme se najavljivala danas kiša, imamo tako lijepo vrijeme, zato lijepo vrijeme nema kiše. Što isto je jedan dar od Boga i što mi je nekako pokazatelj, dragi Bog vodi ovu ustanovu i sve nas, i roditelje i djecu. Iako se nekima teško naviknuti na vrtić, Loreni to nije bio problem. Voli ići u vrtić i ima puno prijatelja. Bila sam voditelj i tako. Crtamo, igramo se, a idemo za dva mjeseca. Na kostimiranoj predstavi o Svetom Franji, djeca su glumila važne događaje iz njegovog života. Na njihovim licima se mogla primijetiti nesigurnost, ali i osmijesi. Slavimo blagdan Svetoga Franje Asiškoga i prakticiramo svake godine na dan Svetoga Franje i uoči, ovisi kako pada, da proslavimo taj dan sa prigodnim svečanim programom, sa evo, druženjem roditelja, djece, krtice koje su nama važne, recimo kada se on oprašta od svoga oca, kada želi živjeti nekim novim životom, susret sa Vukom, dakle mještani se boje, onda susret Svetoga Franje i Svete Klare. Zbog loše ekonomske situacije, mnogi roditelji djeci ne mogu priuštiti vrtić, a neki i ne žele. Sestra Jelenka smatra kako je vrtić bitan za djecu, jer im pomaže u socijalizaciji i imitiranju dobrih navika svojih prijatelja. U vrtiću Svetoga Franje trenutno ima 80 djece, a sestra kaže kako im ne treba mnogo da se naviknu. Ta djeca nakon 10 dana trče sama u vrtić i važno je, dakle, a ta adaptacija je normalna. Ne bi bilo da, dobro da djeca uopće nemaju spoznaju da je neki novo okruženje, neka nova lica da s njima rade. Boj se, ja sam sobom, ja sam te.